Dobar dan, djeco. Dobrodošli u Gradsku knjižnicu Zadar. Evo nas opet u malom kutku za geografe. Danas ćemo se baviti temom orijentacije, a naš zadatak bit će napraviti kompas. Što nam je potrebno danas za izradu kompasa? Jedna mala zdjelica, papir A4, na koji ćemo upisati strane North i South, odnosno sjever i jug. Potrebno nam je jedno ravnalo, potreban nam je jedan magnet, možete iskoristiti od kuće sa vašeg frižidera ili nekog drugog uređaja. Potrebno nam je igla te nešto vode. Nakon što smo pripremili sve materijale, krećemo na izradu. Prvo ćemo pripremiti bijeli papir na kojem smo ucrtali crtu sa pravcom sjever i jug. Na papir smo stavili staklenu zdjelicu u koju smo ulili vodu. Za daljnji dio potreban nam je pluteni čep. Odrezali smo veliki pluteni čep tako da bi dobili mali dio na kojem će plutati naša igla. Iglu ćemo namagnetizirati na magnetnom dijelu. Nakon što smo namagnetizirali samu iglu, položit ćemo ju na sredinu čepa te lagano spustiti na površinu vode. Primijetit ćete da se pluteni čep i igla okreću. Nakon što se igla smirila, vidjet ćete da pokazuje određeni pravac. Vidite da se igla poklapa sa smjerom sjevera, što ćemo ujedno i provjeriti sa našim kompasom. Kompas ćemo položiti uz našu iglu te vidjeti kako se igla pruža u pravcu sjever i jug. Draga djeco, nadam se da ste uspjeli u izradi ovog našeg malog modela kompasa. Ako želite saznati nešto više, dođite na dječji odjel Gradske knjižnice. Lijepi pozdrav!